Mislim da je u prvom redu da je jako tužno da se došlo u ovu situaciju da Schmidt mora nametati izmjene izbornog zakona u skladu sa presudama Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Jako je tužno da se toliko godina nije domaća politička elita bila u stanju dogovoriti oko zapravo vrlo jednostavnih stvari. Što se tiče reakcija, mislim da su šizofrene. Ovo što ovih dana možemo čuti iz Sarajeva kao reakcije na samo najave da bi se mogao omogućiti građanima Bosne i Hercegovine hrvatske nacionalnosti da nesmetano biraju svoje političke predstavnike za Dom naroda, a reakcije na tu činjenicu su po mom mišljenju stravične. Vidimo da se svakodnevno, odnosno sa svih strana, prijeti ratom ako bi došlo do toga da Hrvati mogu birati samostalno svoje predstavnike za Dom naroda. S druge strane, iz Mostara nemamo neke posebno glasne reakcije. Mislim da jednostavno ne žele dolijevati ulje na vatru. Mislim da je sve u svemu ovo vrlo tužno i da se stanovnicima Bosne i Hercegovine šalju vrlo, vrlo ružne poruke. Da ovo jednostavno, bez obzira i na zakonska uređenja, na uređenje države, mislim da ovdje jako teško će se postići stabilno društvo. Po ovome što sada vidimo, ovo nikako ne ide u dobrom smjeru. Što se tiče ovoga uvodnom dijelu što ste kazali, apartheida. Pa apartheid je sad, nema većeg apartheida nego sad trenutno kad se cijelo jednoj društvenoj skupini narodu koji je upisan u Ustav kao državotvoran i ustavotvoran narod, onemogućava pravo izbora vlastitih političkih predstavnika. Isto što želim naglasiti, dakle, kako se vidi po ovome što je procurilo u medije, dakle, OHR neće dirati način izbora članova predsjedništva. Tako da taj problem i dalje ostaje i to će i dalje u budućnosti biti zalog za nova politička glođanja, za nova društvena glođanja i koja će okupirati i dalje svu pozornost javnosti na način da jednostavno nećemo se moći baviti ni korupcijom, ni inflacijom, ni bilo čim drugim. Vidite da u ovoj zemlji inflacija, recimo, nikoga živog ne zanima i samo, dakle, kako nametnuti drugom svoju političku volju i ja mislim da je to tragično.